Dobrodošli na kanal Self-Awareness Art of Change, svjesnost, umetnost promjene. Ja sam Goran Stojčevski-Đina. Naslov ove emisije je svjesna rješenje za bezagresivnost i nasilje. Razum kao sistem koji upravlja čovjekom zbog svoje dvojake prirode uzrokuje nemir koji je posljedica unutrašnjih sukoba. Naša stvarnost temelji se na nasilju koje je proizvod ovoga sistema. Ovaj sistem nas vodi putem s kojeg nema izlaza. Bezizlaznost vodi do sukoba koji je prožet nasiljem. Pitamo se, šta bismo trebali uraditi? Trebamo li prihvatiti neizbježni sukob i boriti se do istrebljenja? Svi gubimo. Pobjeda je jalova, sterilna. Poraz je obeshrabrujući. Ubije ljubav i veru u čovjeka. Tražimo drugačije rješenje. Rješenje sa svjesnošću. Ne nasiljem, bez sukoba, uz prihvatanje razuma. Uvid, svjesnost, ako stvara našu i upravlja našom realnošću, sprečava sukobe, to je sprečava nastanak sukoba i rešava sukobe, odnosno ako već postoje, on ih rešava. Carl Gustav Jung je spoznao u svojim istraživanjima. Važno je naglasiti da svjesnost menja naš stav. Promjena stava ne počinje propagandom, demonstracijom ili nasiljem. Počinje promjenom pojedinca. Stoga je individualno iskustvo ključno. Eckhart Tolle, Neil Donald Walsh, Byron Katie, Joe Dispenza iz Amerike, Lazarev iz Rusije i mnogi drugi autori koji rade na procesu osvješćivanja i pored njihovog posvećenog rada i dobrih rezultata nisu uspjeli da dopru i da se povežu sa sistemom svjesnosti. Posljedično i nisu uspjeli da ga dožive i da ga spoznaju. Šta je razlog tome? Uvid. Nijedan od pomenutih autora ili neko za koga znamo nije uspio da se poveže sa našim kolektivnim nesvjesnom. Kuda nas vodi svjesna energija? Svjesna energija vodi do dublje intuicije za rješavanje problema. Kakve efekte izaziva svjesna energija? Svjesna energija izaziva dva efekta. Smanjuje strah kod onih koji kontroliraju i povećava hrabrost za razgovor o problemima kod onih drugih. Šta je svjesno rješenje za bezagresivnost i nasilje? Svjesno rješenje za bezagresivnost i nasilje je himna svjesnosti, čiji autor je Goran Stojčevski. Svjesnost sada uvijek i zauvijek nudi nam izlaz, nudi nam izbor, pokazuje nam put kako živjeti. Svjesnost kaže, gdje ima razgovora, nema nasilja. Tamo gdje nema razgovora, ima nasilja. Gdje je iskrenost i otvorenost, nema nasilja. Ima slobode. Gdje ima nežnosti, nema nasilja. Ima ljubavi. Gdje postoji odanost, postoji prihvatanje, nema nasilja. Gdje postoji poštovanje, dopuštena je različitost, nema nasilja. Gdje se poštuje reč, ima topline, nema nasilja. Tamo gdje se govori o nečemu što je najbolnije, najsramnije, najodvratnije, postoji razumevanje, nema nasilja. Ako je sve to prisutno u vašem meljudskom odnosu, vi ste svjesna i sretna osoba. Biće nasilja kada sve ovo nestane. Ta vrednost nikada neće nestati ako su vas spajale, vodile u izboru partnera ili prijatelja, volite ih i ne možete bez tih niti. Alati koje svjesnost koristi za rješavanje problema su 1. Lična sloboda, 2. Bezuslovna ljubav, 3. Razumevanje, 4. Svjesno prihvatanje, 5. Negovanje različnosti,
6 otvoren iskren razgovor i 7 poštovanje date reći. Samo na ovaj način se može osvestiti Srbija, Makedonija, Norveška, Amerika, Velika Britanija. Do sljedeće emisije rastajemo se pozdravom. Svako je odgovoran za svoju svjesnost uvek i svuda.